Idemo dalje s obradama. Danas ćemo obraditi problematiku koja sve nas muči u izolaciji. Pa krenimo. Tako duga, klopa slatko i neka cuga, kad odjednom vidi vraga, stanem ja, a zablokirala je vaga. Šta ću kuku, jadan ti sam sada, primit ću se fizičkog rada, krenut ću ja u prvu teretanu, možda kile napokon stanu, možda stanu. Ej korona, na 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 na, ej korona, na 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 na, krenem vježbat, a pojavi se ona. Ej korona, baš sam jadan, umjesto da vježbam, ja sam sada gladan. Ej korona, ej korona, krenem vježbat, a pojavi se ona. Ej korona, baš sam jadan, umjesto da vježbam, ja sam sada gladan, ja sam gladan. Pozdrav, stay home.